Bosna i Hercegovina ni danas nije dobila predsjedavajućeg vijeća ministara. Predstavnički dom državnog parlamenta nije dao povjerenje Slavi Kukiću, kojeg je za mandatara predložilo državno predsjedništvo. Kao i na prošlom zasjedanju, Kukić je dobio opštu, ali ne i potrebnu entitetsku većinu stranaka iz Republike Srpske. Iz kolegija zastupničkog doma saopćili su zastupnicima da nemaju saglasnost o potvrđivanju imenovanja Slave Kukića za predsjedavajućeg vijeća ministara BiH. Isto su najavljivale i stranke koje zastupaju ekskluzivitet u predstavljanju naroda. To je valjda i razlog zbog kojeg on nije ni prisustvovao današnjoj sjednici. Stajalište HDZ 90 i stajalište Hrvatskog bloka koje nosi većinski izvor legitimitet hrvatskog naroda, da mi nećemo podržati kandidaturu gospodina Kukića. Naravno, ništa se nije promijenilo. Mi danas pretpostavljamo, odnosno ubiđeni smo da ćemo tu stvar završiti kako to procedure nalažu i da ćemo sa 10 glasova protiv završiti priču sa Slavom Kukićem. Mogućnost da bi Slavo Kukić uzdržanošću SDS-a ovaj put uz opću ipak dobio i entitetsku podršku koja mu je, podsjećamo, od stranaka RS-a izostala u prethodnom glasanju, demantirana je. Mi smo bili jasni i decidni još od prvog dana, prema tome Srpska demokratska stranka je bar 100 puta ponovila isti stav koji ja vama sada govorim. Znači, o tih špekulacija nema ništa. Sljedeći je potez ponovno na predsjedništvu BiH. Pominju se imena stara, a i neka nova. Najčešće spominjan je Martin Raguš, te začuđuje reakcija njegove stranke. Odmah sam sad rekao da se suzdržavamo od bilo kakvog licitiranja sa imenima. I s druge strane, želim jasno poručiti sa predstavnicima drugih stranaka u Bosni i Hercegovini, pogotovo i drugog naroda, da se oni suzdrže od kadroviranja u ime hrvatskih stranaka. Držimo da je prijedlog koji su dale stranke koje imaju taj većinski legitimitet hrvatskog naroda, a to je gospođa Borjana Krišto, jedini realan prijedlog u okolnostima u kojima se nalazi. A iz stranaka platforme poručuju da im je jasno da ni BiH predsjedništvo ništa neće moći učiniti bez dogovora ključnih političkih stranaka, kako i na koji način formirati parlamentarnu većinu. Ponovo principijelno ponavljam da je jako važno formirati proevropsku parlamentarnu većinu koja će imati jasan program šta da radi, a ne samo formirati neku većinu koja nema ni programa ni ideje kako ovu zemlju pokrenuti naprijed. Kada će to biti, ja ne znam, ali u svakom slučaju bolje je da se napravi i u septembru parlamentarna većina nego da se ne napravi do kraja godine. Tek u septembru mogli bi imati i zakon o ovogodišnjem budžetu institucija, jer ni o njemu nema saglasnosti, te je vraćen BiH predsjedništvu.